Dobar dan svima koji gledaju video. U današnjoj prezentaciji koristit ću ponovno formule pretraživanja, VLOOKUP, vrlo moćna formula. U dva videa, već sam pojasnio u prvom videu njezino najjednostavnije korištenje, u drugom videu sa takozvanim ugnježđivanjem sa funkcijom match, ovog puta sa također ugnježđivanjem, ali sa jednom novom formulom. O toj formuli zbilja mogu reći, ne znam, čarolija. Choose na temelju broja indeksa odabire vrijednost. Znači, bitno je znati neke termine koje se koristi, šta je to indeks. Na temelju broja indeksa odabire vrijednost ili akciju za izvođenje iz popisa vrijednosti. Ali ajmo malo prije pojasniti ovu tablicu. Znači, imamo djelatnike, nekoliko zaposlenika, artikle, prodano komada artikala, cijena tog artikla i ukupna prodaja, PDV neto cijena. Ono što nas ovdje zanima je postotak od prodaje. Znači, ovdje imamo neku tablicu sa od 0 do 100 4%, od 100 do 200 8% i tako dalje. Na osnovu tih dobivenih ovdje rezultata izračunat ćemo u ovom stupcu dobivenu proviziju u kunama. Evo ovako, recimo da ta provizija, zanemarite sad ovu tablicu, nek je ta provizija 10%, vrlo jednostavno za izračunat, onda bismo jednostavno mogli napraviti, znači, neto cijena puta postotak i završili u, pardon, ovo mora biti apsolutno, evo ga, u trenu završili taj neki izračun, ali ovo je malo kompliciranije. Ovdje ćemo pripremiti tablicu. Ajmo reći da želimo iz ove tablice i sa klasičnim, najjednostavnijim primjerom VLOOKUP-a dobiti rezultat. Tražena vrijednost, to je naravno koliko je komada prodano. Raspon ćelija gdje nam je tablica koju ćemo pretražiti, točka zarez, stupac u kojem se nalaze naši rezultati, znači ovi postoci, stupac je drugi u ovoj tablici, i u ovom slučaju ne tražimo vrijednosti koje nam točno odgovaraju, jer nam se ovi brojevi ne poklapaju točno sa ovim brojevima, znači vrijednost približno odgovara. Enter. I evo ga, najjednostavniji primjer VLOOKUP formule i dobili smo rezultat. U redu. Super. U ovom primjeru imamo artikl 1 i tablicu. Međutim, mi ovdje imamo artikl 1, artikl 2, artikl 3. Malo ćemo zakomplicirati stvari. Recimo da imamo nekakvih par artikala, ali sa različitim kriterijima i
možete odmah vidjeti da je artikl 1 od 0 do 100 4%, artikl 2 od 0 do 200 5%, artikl 3 od 0 do 300 5%. Znači u potpunosti nam se kriteriji za artikle razlikuju. Svaki od tih artikala ima drugčiji kriterij za isplatu provizije i postotak od prodaje u količinskim u potpunosti različit. Kako to napraviti? ValueCap, klasičan primjer, ovo ne može. Zato ćemo probati to raditi sa jednim ugnježđivanjem. Znači, počinjemo sa ValueCap formulom. Tražena vrijednost je naravno u komadima, točka zarez. Table array. U prvom primjeru imali smo jednu tablicu i odmah smo označili tu tablicu. Međutim, to sad ne možemo, ali poslužit ćemo se funkcijom koja na temelju broja indeksa odabire vrijednost. Ajmo vidjeti šta nas traži. Broj indeksa i onda vrijednosti. Navest vrijednosti. Ok. U ovom slučaju, znači mi smo još uvijek u ValueCap i određujemo za taj ValueCap raspon naše tablice i to ćemo index number. Odredit ćemo ponovno sa ValueCap formulom. Možda je ovo poprilično zbunjujuće, ali sad ćemo odraditi klasičan ValueCap da bi dobili za ovu formulu indeks, broj indeksa. Tražena vrijednost artikl 1, točka zarez, tablica, kao u svakom izračunu neku pomoć uvijek morate imati sa strane. Za ovu cijelu priču meni je bitna isključivo ova malena tablica u kojoj se nalazi artikl 1, artikl 2, artikl 3 i ovo će biti nama broj indeksa, točka zarez, nama treba u ovoj tablici stupac 2 i treba nam točan rezultat. Zatvorit ću zagradu još uvijek sam na broju indeksa, stavit ćemo točka zarez. Vrijednost koju ćemo navesti u ovoj formuli je ovaj raspon, apsolutan. Druga vrijednost, ovaj raspon. Treća, ovaj raspon. Točka zarez, zatvorimo zagradu i vidimo da smo još uvijek na ovoj prvoj ValueCap formuli koju smo odredili traženu vrijednost i nalazimo se u ovom ugnježđivanju choose ValueCap formule
i cijela ova formula zapravo je naš raspon naše tablice koje pretražujemo. Točka zarez, broj stupca u kojem se nama nalazi podaci u ove tri tablice je 2. I ako sad stavimo točku zarez, treba nam vrijednost koja približno odgovara. Ja je neću ni staviti, zatvorit ću zagradu, enter. Evo ga. Možemo provjeriti. Artikl 1, 432 komada, 14%, 14%. Artikl 2, 65 komada, artikl 2, 65, 5%, 5%. Artikl 3, 563 komada, 11%, znači artikl 3, 563, 11%. Svi podaci su točni, vrlo korisno za znat. VLOOKUP formula ima jako puno mana, ali u kombinaciji sa nekim drugim formulama to je mrak. Naprosto može raditi jako puno pretraživanja ako znate ugnježđivati te formule, onda zbilja možete puno toga. Ok, idemo dalje. Naučit radit, isključivo sa, evo, kombinirani okvir, kontrola obrazac, samo trenutak da to stavimo. Sad ćemo naučiti kako se ove lijepe stvarčice rade. Treba nam to. Za ovo mi treba isključivo ova 4 podatka. Vidjet ćete. Znači, kliknuo sam na razvoj, umetni i ovaj, znači drugi kombinirani okvir. Na desnim klikom idemo na oblikovanje kontrola. Evo ga, kontrola. Traži nas ulazni raspon i veza ćelije. U redu. Najprije ćemo ovaj ulazni raspon. Ovo je naš ulazni raspon. Zapamtite poredak. Zbroj, prosjek, median, brojanje. Veza ćelije. Vezu ćelije ovdje. Ovdje ćemo kliknuti. Ovo mi je nebitno, ali evo stavit ću 4 broj padajućih redaka. Ok, šta smo dobili? Dobili smo popis, ovaj, ali ono što je nama zapravo trebalo, zbroj, je ovo. To je naš broj indeksa. U poretku, kad sam povlačio, napravio sam ovako. Znači, ovo je broj 1, broj 2, broj 3, broj 4. I to je ono što našim budućim formulama treba. Ok. Znači, uhvatite ovako. Lijepo stisnete Alt funkciju. Približite to na neku veličinu. Lijepo stavite na mjesto gdje vam to najljepše odgovara. Evo ga. U redu. Šta ćemo sada s time?
Evo ovako. Vidjet ćemo šta može funkcija choose na temelju broja indeksa. Vidjeli ste da sam u ovu ćeliju ispod ovog prekrio sam sa ovom, ali vidjeli ste da je zapravo dole izmjenjuju se oni brojevi. To su brojevi indeksa. Broj indeksa mu je 1, prosjek, broj indeksa 2, median, broj indeksa 3 i tako dalje. Ok. Broj indeksa mi ćemo staviti ćelija B24. Točka zarez. U ove vrijednosti možemo upisivati šta god hoćemo. Možemo tekst, možemo formule, možemo bilo šta. Evo, ja ću sad upisati formule. Pošto mi je broj indeksa 1 jednako znači zbroj, ja ću staviti funkciju sum. Evo, ovdje ću to raditi i zbrojit ću ovaj raspon. Zatvorit ću zagradu. Samo malo da ja ovo kopiram, da ne moram baš svaki put. Evo ga. Točka zarez. Stavit ćemo drugi po redu nam je prosjek. Evo ga. Prosjek znači broj indeksa 2, vrijednost 2. Average. Zalijepit ću isto koji tu. Točka zarez, vrijednost 3. Na trećem mjestu je median, također jedan od prosjeka, ali onaj srednji. Točka zarez 4, na četvrtom mjestu je brojanje. Brojanje. Zalijepi. Ok. Zatvorit ću zagradu kompletne formule i enter. Prosjek, median, brojanje. Možemo vidjeti, ima brojanje 20, zbroj 11.314, 11.314, evo ga, prosjek 565,7 i median, pardon. Ok, ovu formulu kopirat ću i zalijepiti na drugo mjesto, ali ovdje ćemo staviti B24 jer se na toj ćeliji nalazi naš indeks broj. Ok. Valuta i evo stavit ćemo i ovdje u prodaju da ipak to dovršimo. Evo ga. Ne znam koliko je ovo zbroj. Vrlo efektivno. I imate u istim ćelijama različite matematičke formule, znači zbroja, prosjeka ili srednjeg prosjeka
Vrlo, vrlo zanimljivo. A za ovu prezentaciju nećemo više duljiti. To je to. Ako nekome nešto nije jasno, slobodno može pitati. U vašem poslovanju, na primjer, umjesto ovih zaposlenika, kad smo koristili ove formule za postotak prodaje, mogu biti, na primjer, dobavljači nekakvi. Može ih biti ne 8, nego 800. Artikala ovih tablica, ovdje imamo, na primjer, 5 nekakvih podijeljenih kriterija po artiklu. Moglo ih je biti 7 ili 8, znači ovi kriteriji nisu bitni. Isto tako ovih artikala, znači ovih tablica, moglo je biti 15. Formula bi bila malo duža, ali rezultat je isti. A da vi idete ručno ovo pretraživati, artikl 1, 432, pa onda 14, pa upisivati, a zamislite da imate, ne znam, 1000 podataka, 2, 3, 10, ajme, katastrofe. Evo ga, to je to, nadam se da vam se video svidio i lijep pozdrav.